Woo-hoo. Make this go away. I need a top shelf drink to set me straight and a little bit of honey to make this go away. Don't even chew her prey, just swallow me whole. It's just a little bit of heart, but that's just how it goes. Danas testiramo novi Nave ST5 Max električni romobil koji se nalazi ispred mene u ovoj kutiji. I ovo nije obični električni romobil koji ćete koristiti do trgovine i nazad. Ovo je romobil za vozače koji žele više udobnosti, bolje performanse, bolju amortizaciju na različitim podlogama i udobnost pri toj vožnji. Već po samoj kutiji vidimo da se radi o puno ozbiljnijem romobilu koji može prijeći čak do 90 km u najboljim uvjetima. Naravno, ima vrlo veliku snagu i može na njega se voziti osoba na 150 kg i svašta nešta od Apple Find Me aplikacije i puno toga, recimo 3,5 inča ekran, ali idemo mi prvo izvaditi njega na brzinu van i onda ćemo detaljno o svim performansama koje nudi ovaj romobil. I evo ga, uz svega jedan imbus ključić koji dobijete s ovakvom jednom finom plastikom da možete bolje zategnuti i 4 šarafića. Romobil je spreman za upotrebu. I ajde da vidimo sad na početku ono što mogu reći. Primjerice, displej mi se sviđa, lijepo je pozicioniran na sredinu. Po onome što sam vidio ima razne opcije. Imamo ovdje QR kod koji ćemo skenirati. Imamo tu nekakve najosnovnije stvari oko njega, što smo već rekli, 90 km se može prijeći, 1650 W, opterećenje 150 kg i maksimalna uzbrdica 28%, što je onako baš puno. Sljedeće što mi se jako sviđa kod ovog romobila, što ima na lijepom mjestu pozicionirano žmigavce, jer ovdje u upravljaču, guvernalu, kako god hoćete, imamo žmigavce, znači lijevi i desni žmigavac, svjetlo zapaliti. Puno toga će ići preko aplikacije, to sam 100% siguran, vidjet ćemo. Ima jako lijepo ugrađeno zvonce ovdje, ima ovaj držač koji hvata dolje kada ga negdje hoćete preklopiti, negdje ga odnesti i prenesti ili unesti, da se zakači, da ga možete nositi kao torbu, to ćemo sve pogledati. I ono što mi se sviđa na njemu, kako su napravili i riješili ovu amortizaciju. Znači ovo sve dođe kao nekakva amortizacija i vjerujem da je jako udoban na različitim podlogama. Ovdje ima jedna kukica, kaže maksimalna opterećenje 5 kg, znači za trgovinu isto dobra stvar. Ovdje ćemo imati mjesto gdje će se puniti. Baterija integrirana u, ajmo reći, u podvozje ovoga romobila. A meni što je najvažnije sada s ovim romobilom je da probam napraviti jednu vrlo kratku vožnjicu, da ga prijavim, registriram naravno, da ga strpam u kamper, jer upravo sad dolazi perfektno, savršeno vrijeme gdje ću moći istestirati ovaj romobil na najbolji način. Znači od podloge, od različitih puteva, koliko će me izdurati baterija i tako dalje. Ovdje se stvarno vidi da se radi o malo kvalitetnijem romobilu. Gledam na ovoj naljepnici, još nisam uključio displej, ima i koliko kilometra napravio zadnjih, koliko još ima, za koliko kilometra još ostalo struje, koliko je posto baterije. Vidim da ima svjetlo, da ima automatski
da li ima dugo i kratko svjetlo ili je to samo jedno svjetlo, ali nešto automatski da se uključuje i tako dalje i tako dalje. Ima i vrijeme i prvo ćemo sad skenirati QR kod i krećemo s procesom prijave. Ekipa, vrijeme je za jednu pravu vožnju, mušku. Ono što nudi ovaj romobil je nadmašilo sva moje očekivanja. Nave ST5 Max je model koji je napravljen za duže vožnje, različite podloge i situacije gdje cesta nije uvijek savršeno ravna. ST5 Max pokreće motor snage 500 W, a u vršnom opterećenju razvija čak 1650 W snage. Upravo zbog toga bez problema svladava uzbrdice do 28% nagiba i zadržava dovoljno snage čak i kada teren postane zahtjevniji. Tijekom vožnje najviše mi se svidio stražnji pogon. Na šljunku, makadamu i lošijim cestama romobil djeluje stabilno i predvidljivo. Ubrzavanje je glatko, a upravljanje ostaje sigurno čak i na podlogama gdje mnogi romobili postaju nervozni. Veliku ulogu u tome ima i ovjes. ST5 Max koristi prednji teleskopski i stražnji ovjes koji vrlo dobro upijaju neravnine. Tijekom vožnje preko lošeg asfalta, kamenčića, rubnika i neravnih staza, razlika se zaista osjeti. Vožnja je ugodnija, a ruke i noge puno manje trpe udarce. Za sigurnost su zadužene velike disk kočnice promjera 140 mm na prednjem i stražnjem kotaču, uz elektronički sustav kočenja. Kočenje djeluje snažno, ali istovremeno vrlo kontrolirano, što posebno dolazi do izražaja na nizbrdicama i pri većim brzinama. Romobil koristi velike gume promjera 10,5 inča bez zračnice, koje dodatno povećavaju stabilnost i udobnost vožnje. Maksimalna nosivost iznosi čak 150 kg, što će odgovarati velikom broju korisnika. Što se tiče baterije, ugrađena je baterija kapaciteta 561,6 Wh. Proizvođač navodi domet do 90 km, odnosno do 70 km pri brzini od 20 km/h. Naravno, stvarni domet ovisit će o težini vozača, temperaturi, vjetru i konfiguraciji terena, ali za svakodnevnu upotrebu i izlete domet djeluje više nego dovoljno. Posebno mi se sviđa što je ST5 Max opremljen zaštitom IPX6, što znači da bez problema podnosi kišu i mokar asfalt. Tu su i pokazivači smjera, automatsko prednje svjetlo snage 6 W, stop svjetlo straga te veliki LED zaslon od 5 inča koji je vrlo pregledan tijekom vožnje. Romobil se može povezati s Nave aplikacijom putem Bluetootha. U aplikaciji možete pratiti stanje baterije, zaključati romobil, pregledati podatke o vožnji i koristiti dodatne funkcije. Podržan je čak Apple Find Me sustav, što je rijetkost u ovoj kategoriji proizvoda. Ono što mi se posebno sviđa je što uz standardni način vožnje dolazi i boost način rada koji omogućuje još življe ubrzanje kada vam zatreba dodatna snaga. Nakon svih ovih kilometara mogu reći da je Nave ST5 Max ostavio vrlo ozbiljan dojam. Snažan motor, kvalitetan ovjes, dobra autonomija i osjećaj sigurnosti tijekom vožnje čine ga romobilom koji nije namijenjen samo za grad, nego i na pravim avanturama poput ove na koje se ja trenutno nalazim. Imaju dvije zanimljive stvari kod ovog romobila.
To je amortizacija i boost. Opcija koju kad stisnete, romobil ubrzava, pa da neka baš skoro duplo, ali ne duplo, ali skoro duplo brže. Kad mu se stisne ovaj potenciometar, gas, znači doslovce osjetite i dovoljno je samo malo nagnut nazad da se digne na zadnji kotač. Sad ću vam pokazati ubrzanje normalno i ubrzanje sa boostom. Dakle, idemo prvo normalno ubrzanje. Ovo je sad sa boostom. Znači, bolesno. Europska unija ne dozvoljava. Ovo je romobil podešen da ide 20 na sat, 25. Tu navlači brzinu. Ima opciju, ono što sam vidio kod drugih, jedna žičica koja se presjeće i ovaj romobil je doslovce 50 na sat. To nije legalno, ja to neću raditi, zato što ovaj romobil ovdje, trenutno gdje se nalazim, ne treba tablica, za Njemačku, za Europsku uniju mi treba svaki čas stići poštom ovdje u Hrvatsku, pošto sam već na putu, tako da će biti registriran, ali ono što mogu legalno se ovdje voziti sad i ono što rade drugdje, puštaju da idu puno brže. Kažem, ja to neću raditi, ja ću staviti sad ovako kako je. Uglavnom, još ćemo se sad malo provozati po ovome terenu, onda ću vam još pokazati neke stvari koje može ovaj romobil. To je šta sve ovaj romobil ima. Šta mi se kod njega najviše sviđalo. Do sad sviđa mi se sve. Da ne kažemo kakvu amortizaciju ima. Sve otkad se odskače od zemlje. I ekipa, vjerojatno ste primijetili da ja često mijenjam majice. Razlog je to jedan vrlo konkretan. Jako vruće, znojim se puno i sa vožnje sam stigao ponovno ovdje, presvukao sam se, istuširao naravno i ono što nam je ostalo za kraj još samo da prođemo kroz Nave aplikaciju. Aplikaciju naravno prvo treba skinuti, registrirati se, kad se registrira povezati se sa svojim romobilom. To naravno ne moram posebno objašnjavati, svaka aplikacija, svaka prijava je uglavnom podjednaka ili vas vodi kroz korake prijavljivanja, tako da nemamo tu šta puno razmišljati. Ono što trebamo samo upaliti romobil da bi on dao uopće signal, da bi se aplikacija povezala, kao što se povezala sad kod mene ovdje. I ovdje što možete vidjeti na ekranu, stavio sam vam, aplikacija ima nekakvih tu više mogućnosti. Jedna možda od ovako najkorisnijih putem mobitela, jedna od najkorisnijih je to što možete ovako povlačenjem u lijevo zaključati doslovce romobil i sad se dešava sljedeća stvar. Ako ga neko pokuša pomicati, on koči, počne pišta, znači zaključan je, ne može se ga samo tako lako odvesti. Jel? Sljedeća stvar, imamo ovdje da vidimo koja je bila vožnja, napravio sam jučer 5,4 km. Sljedeće imamo ovdje još nešto, tu su sve generalije od kako se šta podešava i tako dalje, tako bliže. Onda ovdje što imamo na ovu ikonicu je da možemo podesiti da ćemo kilometre ili milje imati na satu. Imamo ovdje i video zonu, znači imamo svakih mogućnosti ovdje u toj aplikaciji, čak i njihove opreme koje možete kupovati. Evo recimo jedan nosač za mobitel koji bi bilo zanimljivo kupiti, vidim čak da je i u ovoj boje. Što mi se sviđa kod ovog romobila, što recimo ima ove detalje kao zlatne i ove sajle od kočnica su također stavljene, sjajne, tako da baš izgleda lijepo. I ovaj natpis Nave je u toj boji, tako da top. Naravno tu možete i preko aplikacije doći do proizvoda koje Nave sve ima ovdje, različitih romobila. Vidim da imaju stvarno širok izbor i da imaju stvarno kvalitetne romobile. Tako da stvarno najiskrenije mogu vam samo reći pozitivne ocjene za ovaj romobil. Sad sam ih već nekoliko isprobao i stvarno ovaj ima snagu i ta snaga je poprilično bitna. Onda ovdje šta imamo još, Energy, znači možemo izabrati, hoćemo
slabije, znači slabiji mod, ali to se ovdje mijenja, 2 puta se klikne tipka za gašenje, klik i onda on prebaci sa pješačkog moda na drive mod, znači normalan, to je 15 na sat mislim, i kada ti kliknete ponovo 2 puta onda vam piše S, znači to je nekakav sport mod i plus na to još stisnemo ovaj boost pod crveni ekran i onda ima osjetno više snage i to mi se jako sviđa. Gore na vrhu imamo pokretanje na koliko hoćemo da nam romobil krene hvatat gas. Znači vi ne možete s mjesta stisnuti da on krene, to je iz neke sigurnosti, morate se odgurnuti jednom i čim dođe na 3 km na sat on će se aktivirati. Možete staviti na 4 ili na 5 km. Ja sam stavio na 3 i želim da mi što prije uhvati. Idemo ovdje Find Me, to još nisam istražio, hoću uključiti. Ovdje mi sada nešto piše, ja ću si napraviti screenshotove da mogu kasnije putem ChatGPT-a istražiti o čem se radi. Ovdje ja mogu ovo setting sad i sad mi ovdje izbacuje lokaciju. Ovdje kad uključim mogu naći, vidjeti gdje se moj romobil nalazi. Dodat ćemo ovu sliku ovdje i pitat ćemo ChatGPT da slobodno možete kliknuti AGR, ovo nema veze s dijeljenjem tvoje lokacije drugim ljudima, nego služi da tvoj NAV 5 Max može pronaći ako ga izgubiš ili ako ga trenutno netko ukrade. Što se događa kada uključiš svoju ovu opciju, romobil će se pojaviti u Apple aplikaciji Find Me pronađi. Ako je romobil negdje u blizini drugih iPhone-a, oni anonimno prosljeđuju njegovu lokaciju tebi. Moći ćeš vidjeti zadnju poznatu lokaciju čak i kada romobil nije spojen na tvoj mobitel. Nitko drugi ne vidi tvoju lokaciju niti tvoje Apple podatke. Ako ti netko ukrade ST5 Max i ostavi ga negdje u gradu, postoji dobra šansa da će ga mreža Apple uređaja pronaći i pokazati gdje se nalazi. To bi bilo to. Nadam se da vam se sviđa ovaj video. Ako je, napišite neki komentar. Možete postaviti neko pitanje ako ću možda vam odgovorim na to pitanje. Možete podijeliti nekom video i svakako pratite ako nekoga zanima konkretno ovaj romobil. Želi još više vidjeti stvarno da li taj je romobil dobar i koliko je dobar i koliko će se stvarno voziti s njim i kako će mi durati baterija i sve neke druge stvari koje jednostavno u hodu čovjek mora isprobati, onda obavezno ostanite uz kanal Lenart ili zovu me na ručak. Ostanite uz kanal Lenart, ako se niste pretplatili, pretplatite se na kanal, stisnite na zvonce da dobijete sve obavijesti kako bi dobili informacije da sam snimio novi video, tako da ćete dobiti sljedeću informaciju kad budem snimao konkretno sa ovim romobilom. Jedan od sljedećih videa bit će već na moru, nekakav naš vlog, a onda između toga će se pojaviti još jednom ovaj romobil, možda i 2 put, vidjet ćemo. Uglavnom, to je bilo sad za ovaj video, ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem izdanju. Pozdrav!